na prvi je pomoćni Siniša Premužaj, a drugi pomoćni Tomislav Kunika, obojica iz Varaždina. Delegat susreta 18. kola druge županijske nogometne lige Istok između ekipa Varaždina i Varteksa je Dražen Posavec iz Košovca. Thank you.
prva minuta susreta gostom gostiju odronula cijela druga zvonika za novoletni klub Varteks igrač broj 8 Marko Crljan. Thank you.
je prvi dio susreta 18. kola druge žurnalište na ovoj legi stok između Varaždina i Varteksa. Oporovski rezultat je 3-0, posjećamo 9 minuti na 1-0 pobisa je Miša Simon. U 21. na 2-0, pa onda u 24. na 3-0, strelac je bio Marko Poljan.